pozdravlja vas, drage naše slušateljice i slušatelji, u radijskom susretu s Gospinim porukama i Svetim pismom u emisiji Međugorje ABC. S vama će biti Mario Komadina i Marija Duganđić. U našim sljedećim radijskim minutama prisjetit ćemo se poziva i poruka Majke Marije koje nam neumorno upućuje kroz sve ove godine, isto tako svetopisamskih tekstova. Naime, svaku ćemo Gospinu poruku povezati s pripadajućim biblijskim tekstom u kojem nalazimo isti poticaj i poziv. Mudri Sirah govori o stvoritelju i njegovoj veličini, a Gospa nas u poruci od 25. svibnja 1994. poziva više vjerovati u Boga stvoritelja i kaže: "Draga djeco, pozivam vas sve da imate više povjerenja u mene i da dublje živite moje poruke. Ja sam s vama i zagovaram za vas pred Bogom, ali čekam i da se vaša srca otvore mojim porukama. Radujte se jer Bog vas voli i daje vam svaki dan mogućnost da se obratite i više vjerujete u Boga stvoritelja. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu." A kod mudrog Siraha čitamo: "A za sve stvoritelja svoga slavi, koji te obasu svojim dobrima. Tko se Boga boji, prima pouku. Oni koji ga traže, naklonost njegovu stječu. Tko traži zakon, njime se ispunja, a licemjer se on spotiče. Koji se boje Gospoda, dolaze do pravice, i njihova dobra djela sjaju kao svjetlost." Psalam 62. nam govori da je Bog naš mir i spasenje, a Majka Marija nam u poruci od obljetnice 25. lipnja 1994. govori da nas želi voditi spasitelju i kaže: "Draga djeco, danas se radujem u svome srcu gledajući vas sve ovdje nazočne. Blagoslivljam vas i pozivam vas sve da se odlučite živjeti moje poruke koje vam ovdje dajem. Ja vas, dječice, sve želim povesti Isusu jer On je vaše spasenje. Zato, dječice, što više molite, to ćete više biti moji i moga sina Isusa. Blagoslivljam vas sve svojim majčinskim blagoslovom. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu." U psalmu 62. čitamo: "Samo je u Bogu mir, dušo moja, samo je u njemu spasenje. Samo On je moja hrid i spasenje, utvrda moja, neću se pokolebati. Dokle ćete na bijednika nasrtati, obarat ga svi zajedno, ko zid ruševan i logradu nagnutu? Urotiše se da me svi sa moga obore, u laži uživaju, ustima blagoslivlju, a u srcu proklinju. Samo je u Bogu mir, dušo moja, samo je u njemu nada moja. Samo On je moja hrid i spasenje, utvrda moja, neću se pokolebati." Psalam 100. kao i Gospa u poruci od 25. srpnja 1994. pozivaju nas dati vrijeme molitvi i moliti i hvaliti Boga. Gospa nam kaže: "Draga djeco,
Danas vas pozivam da se strpljivo odlučite dati vrijeme za molitvu. Dječice, ne možete reći da ste moji i da ste preko mojih poruka doživjeli obraćenje ako niste spremni dati svaki dan vrijeme Bogu. Ja sam blizu vas i blagoslivljam vas sve. Dječice, nemojte zaboraviti, ako ne molite, niste mi blizu i niste blizu Duhu Svetome, koji vas vodi putem svetosti. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. A Psalam 100. kaže: Kliči Jahvi, zemljo sva, služite Jahvi u veselju. Pred lice mu dođite s radosnim klicanjem. Znajte da je Jahve Bog. On nas stvori i mi smo njegovi, njegov smo narod i ovce paše njegove. Uđite s hvalama na vrata njegova, u dvore njegove s pjesmama. Hvalite ga, ime mu slavite. Jer dobar je Jahve, dovijeka je ljubav njegova. Od koljena do koljena, vjernost njegova. Bile su to tri gospine poruke i tri biblijska teksta koje smo za danas za vas pripremili. Budite s nama i nakon božićne stanke u ovo isto vrijeme, a do tada ostanite uz gospine poruke i Sveto pismo. Mir i svako dobro ovih svetih dana koji su pred nama žele vam fra Ivan Landeka, Mario Komadina i Marija Duganđić.